uzor ste i poticaj našim studentima, učenicima, nastavnicima i to usmjerenosti ka cilju, nepomirenju s osrednošću i odlučnošću da se takvim isplati biti. Kada se radi o području stručnog i znanstvenog interesa, tada valja istaći kako profesor dr. Šestan istražuje kako geni kontroliraju razvoj neurona i sinaptičke veze u kori velikog mozga, te kako genetske mutacije uzrokuju bolesti koje dovode do teškoća u razvoju ljudskog mozga. Od srca čestitam. Čestitke, evo istražene plakete, nemojmo zaboraviti.